Hej, čao, Štima, kako si? Znam da ti želiš novi izazov i razmišljaš o tome da dođeš da studiraš na univerzitetu u Mariboru. Moram ti reći istinu, ovdje mi je veoma dobro. Maribor je pravo mjesto za mene. Zanimljiv studij, lijep grad i mnogo zabave. Istinski užitak ići na predavanje jer profesori imaju mnogo strukovnog znanja, uvijek nađu način da nas motivišu ka dodatnim istraživanjima oblasti koje nas najviše zanimaju. S kolegama i prijateljima koje sam upoznao ovdje, svake sedmice otkrijemo neki novi klub sa dobrom muzikom i ludom zabavom. Inače, život tu nije previše skup, ali sam se svejedno odlučio da povremeno radim. Sistem rada preko studentskog servisa je veoma jednostavan. Dođi i ti i uvjeri se kako je studirati na univerzitetu u Mariboru.